Ukoliko bi se čovjek pred sam kraj života, neprestano pred smrt, vratio u obavljanju namaza i općenito islamskim propisima, nakon što je većinski dio života bio veliki griješnik, da li mu to na sudnjem danu može koristiti? Svakako. Bitno je da se čovjek pokaje prije nego što mu dođu smrtne muke, prije nego što mu duša dođe do grkljana, dva su vremena kada se više teuba kod Allaha i pokajanje ne prima. Kada duša počne izlaziti, gotovo. Čovjek svati da umire, i kada sunce iziđe sa zapada. Pošto mi muslimani vjerujemo da je jedan od preznaka, veliki preznaka sudnjeg dana, izlazak sunca sa zapada. Onog momenta kada sunce iziđe sa zapada, svi će ljudi da povjeruju. Sada bi mi vjerovali. Gotovo. Više teuba ne koristi. Tako da insan ako se heftu dana, deset dana, mjesec dana, pola godini prije smrti vratio islamu, vratio namazu, da li će mu to koristiti? Svakako ako bude iskren da će mu to koristiti.